Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Bilo je šokantnih trenutaka nakon izjave Barisa Bagdaša i riječi koje je koristio. Poznati glumac Baris Bagdaš i Jagmur Yüksel pojavili su se na dnevnom redu kao bomba na događaju u kojem su prisustovali. Par koji je privukao pažnju. Uspješnim nastupom u televizijskoj seriji Krvavo cvijeće osveta ostavio je traga u noći iznenađenjima koje su se dogodila tokom događaja. Ovi trenuci koji su se odigrali pred našim očima duboko su uticali na fanovine učesnike. Baris Bagdaš i Jagmur Yüksel, koji su zajedno prisustvovali događaju, stvorili su nezaboravan trenutak. Kasnije te noći, preljepa glumica Jagmur Yüksel privukla je pažnju svih iskrenom izjavom. Ljubavi, ovaj neočekivani događaj pratili su sa velikim interesovanjem. I gosti i mediji, jedan od najvažnijih trenutaka događaja bio je kada je Baris Bagdaš izrazio svoju duboku ljubav prema Jagmuru Yükselu. Baris je pred svima izrazio svoje osjećanje prema Jagmuru i rekao da je želi da je oženi. Govorio je sa takvom iskrenošću i strašću. Objašnjava Jagmur. Baris je rekao da me mnogo voli i pitao me da li želim da se udam za njega. Bilo je uzbudljivo i neodoljivo u isto vrijeme. Ova neočekivana ponuda iz Barisa, nesumljivo, je duboko uticala na dinamiku između njih dvoje. Iskra u Jagmurovim očima otkrila je veličinu i iznenađenje tokom trenutka. Nikada neću zaboraviti taj trenutak, prisjeća se Jagmur, navodeći da je još uvijek pod utjecajem tog trenutka. Oči su mi sijale od uzbuđenja. Kao da iznova proživljava događaje. Nadovezivajući se na uspjeh, popularni televizijski serije Krvavo cvijeće osveta, ova saradnja je dodala intrigu njihovoj hemiji na ekranu. Među nama je uvijek postojala jaka veza, kako na ekranu, tako i van njega, kaže Jagmur, ali Barisovo priznanje je unijelo novi intenzitet u našu vezu. Još uvijek pokušavamo da shvatimo šta to znači za naš lično i profesionalno odnos. Hemija poznatog para iz TV serije Krvavo cvijeće osveta fascinirala je javnost i učinila ih jednim od najgledanijih televizijskih serija na svijetu. Par ima dobre predstave o kojima se mnogo govori na turskoj televiziji. Ovo dodaje dubinu i originalnost našim nastupima. Razvoj njihovog odnosa čini Barisa i Jagmur optimistima u pogledu budućnosti. Idemo korak dalje, kaže Jagmur. Naš prioritet u ovom trenutku je fokusiranje na naše poslovanje. I mi želimo vidjeti kuda nas ovo putovanje vodi. Čini se da emotivni trenuci koje doživi ovaj hrabri i strastveni par i dalje zaokupljuju pažnju cijelog svijeta. Ova neočekivana izjava ljubavi od Barisa dirnula je srce ne samo Jagmur Yüksel već. I svi ovakvi trenuci ne samo da doprinose uspjehu serije, već i pokazuju koliko je jaka ljubav i veza mogu biti u stvarnom životu. Trenutke koje dožive kako na ekranu tako i u stvarnom životu i dalje će privlačiti pažnju svojih obožavatelja i medijskog svijeta. Veliki pozdrav!